Možemo se osvrnuti na poreznu reformu. Marko Pavić danas pozvao gradonačelnike i načelnike da ne kukaju, ne nariču i ne plaču, nego da budu junaci i da sad pokažu ko je kakav menadžer. Oni ne vide apsolutno nikakav problem, novca ima i previše i kaže sada svi oni mogu biti partneri vladi i na pravi način pokazati građanima što znaju. Pravi karakter je pozvao da netko bude junak. Baš pravi karakter. Sjetite se samo njegovih slika kada je ostajao bez ministarske fotelje i naslova. Ali da čito se malo vratimo u prošlost. Što se tiče gradonačelnika i načelnika, ja stvarno vjerujem da svi oni koji su sposobni će pronaći način kako će složiti proračun za svoje jedinice lokalne samouprave. Pa mislim, tamo gdje postoji volja, postoji način. Ja sam kao gradonačelnik Metkovića izbrisao minus od 20 milijuna kuna, nije mi pomogla država. A nekim općinama i gradovima gdje je na vlasti HDZ, u milijunskim iznosima se donira da se upravo pokrije taj minus. Onama tko želi, taj će naći način i to se može. Ali nije poanta u tome. Saborski zastupnik Pavić pokušava prebaciti lopticu. Znate gdje je pravi problem? Pravi problem je da tih 30-ak bijednih eura koji oni namjeravaju podignuti za 6 mjeseci je već sad pojela inflacija. To je problem. I ne samo toliko, nego 10 puta veći iznos. Dakle, za 10 puta veći iznos su se povećali životni troškovi ljudi zadnjih godinu i pol dana. Barate se sa cifrom od 350 eura skupljim cijenama proizvoda i usluga za sve, apsolutno sve obitelji u Hrvatskoj. Što vlada radi? Kažu, rastu vam plaću. Za koliko? 30 eura. Čudo. To što vam je porasla cijena vaših proizvoda za 10 puta više, to nije bitno. Nego meni ovako malo simpatično kad ja vidim predsjednika vlade, on je prvi godinu, dvi, tri dana mandata, onda je objašnjavao ovako, sad već vidite slike ovako, uskoro će krenuti ovako. Znači sve u težnji želi valjda da on dokaže silno koliko je istina. Znate ko zna što je istina? Onih 20% ljudi danas u Hrvatskoj koji žive u siromaštvu. Ja ne plačem, ne kritiziram i ne žalim i ne govorim da je Hrvatskoj danas lošije ili katastrofalnije nego u odnosu na prije 30-40 godina. Bolje nam je. Ali ono što je problem i što ja želim da si vladajući osvijeste situaciju, još uvijek svaki peti čovjek u Hrvatskoj živi u siromaštvu i nije mu dobro. A nas netko pokušava uvjeriti da je 30 eura, nakon što su vam troškovi skočili 300 eura, da je 30 eura sasvim dovoljno i vrhunski potez. Pa ljudi, prave vas budalama. Pa ne znam što vam je više potrebno da izađete na izbore. Nego to što vam vrijeđaju zdravu logiku i inteligenciju.